Pozdrav, ja sam Marija iz fitness centra Top Form i danas vas želim upoznati sa Brankom Radolović. Branka je uspješna pravnica i poduzetnica i danas želi podijeliti svoju priču sa vama. Evo, Branka, izvoli. Vjerujem da naše pratitelje zanima zašto si se odlučila krenuti s našim treninzima i koji rezultat si postigla. Pa pozdrav svima, a prvo i prvenstveno pozdrav osoblju Top Forma. U Top Formu vježbam od 2016. ali sam posljednje 2-3 godine imala intenzivne probleme sa umom i šijalkom, koje sam uspješno otvorila uz pomoć Marije i Dražena. Odlučila sam se na individualni trening koji sam krenula baš u doba korona i samoizolacije, jer sam željela nešto učiniti za svoje tijelo. Evo, i već nakon 2 treninga, individualna treninga online, ja sam osjetila takvo olakšanje u svim molekulama svog tijela, boli i trmljenje u nozi je potpuno nestalo. Nakon toga, čim se oslobodio i popustile su te mjere, krenula sam odmah u teretanu i dvoranu. Jedva čekam, svakim danom se osjećam sve jače i bolje i čekam da uz pomoć Dražena i Marije i njihove stručnosti ponovno ostvarim svoj puni kapacitet. Svima bi preporučila individualni pristup, jer trener onda poslušuje ono što ti želiš i ono malo ispunjava neke tvoje posebne željice, a isto tako ti posvećuje potpuni stručan nadzor i daje ti sugestije. Preporučujem svima vježbanje u Top Formu i željela bih da stignu barem pola onog koliko sam ja uz Dražena i Mariju postigla. Jesi li zadovoljna što si investirala u sebi i svoje zdravlje? Da, mislim da je to jedna od najpametnijih investicija koje sam u životu mogla učiniti i preporučila bih u svom. Evo, hvala Brankice. Vjerujem da vam je, dragi pratitelji, njezina priča zanimljiva i inspirativna. Ako si ti spreman uložiti u svoje zdravlje i u sebe, želiš se osloboditi bolova, Brankica je 3 godine imala bolove u leđima koji se oslobodila u samo nekoliko treninga, sada idemo dalje. Ako želiš nam se pridružiti, pošalji poruku sadržaja Top Form i vidjet ćemo jesi li odgovarajući kandidat za naš program. Hvala na pažnji.